Ono što je najteže bilo za vrijeme osmanske okupacije, 415 godina, u ovim i drugim krajevima pod osmanskom okupacijom, bilo je pravo prve bračne noći i danak u krvi. Danak u krvi je uveo sultan Murat II. 1420. godine. Istine radi, mora se znati, da je šerijat zabranjivao danak u krvi. No, usprkos tomu, Murat II. U 17. godini života, kada je došao na prijestolje Osmanskog carstva, uveo je danak u krvi. A to je bilo prikupljanje kršćanskih momaka u dobi od 7 do 10, 12 godina, po katkad i do 20 godina. Kršćani, dakle i pravoslavci i katolici, na razne načine se snalazili kako bi izbjegli danak u krvi. Jedan od najčešćih načina bio je križičanje, tetoviranje križeva na čelu, na prsima, na rukama. Jedan od načina je bio i taj da su domaći muslimani kršćanima podmetali svoju djecu i tako kršćanima pomagali da njihova djeca ne budu odvedena u tom danku u krvi. Tko se još ne sjeća na